Stipe Miočić, UFC-ov svjetski prvak u teškoj kategoriji proteklog je tjedna svoj dio slobodnog vremena proveo u Hrvatskoj, domovini svojih roditelja. Naime, svi znate, ali uvijek valja posjetiti, njegovi su roditelji hrvatski emigranti, a iako je Stipe američki državljanin, sebe jednako smatra i Hrvatom. Biti Hrvat je izvrsno, mi smo ratnici, mi smo kao i ljudi iz Clevelanda, grubi, ali radišni. Koliko Stipe zaista voli Hrvatsku, toliko i njega vole domaći fanovi slobodne borbe. I prije nego je 14. svibnja ove godine iznenađujućim nokautom u Curitibi uzeo naslov o Fabricia Werdum, Miočić je bio vrlo popularan među hrvatskim fanovima, od kojih mnogi njegove mečeve prate od kad se bori pod kapom UFC-a. Razloge ne treba tražiti samo u njegovom podrijetlu, već i u beskompromisnom pristupu u ringu, u kojem je 12 puta od svojih 18 borbi ukupno, bilo je 16 pobjeda, 2 poraza, dakle 12 završio nokautom. Posebno se pamti njegova brutalna izvedba u meču protiv Marka Hunta, koji je prije godinu i pol prilike u Adelaidu prebio s čak 361 upućenim udarcem tijekom runde, čime je postavio novi rekord UFC-a. Miočić je u Zagreb došao nakon nepuna 2 mjeseca nakon što je obranio prvi puta titulu prvaka protiv Overema. Nakon te pobjede Miočić je objavio da se ove godine više neće boriti, već će drugi puta braniti naslov sljedeće godine. Suparnik će biti pobjednik u meču između dva bivša prvaka Fabricia Werduma i Kaina Velasqueza, koji će se boriti 30. sljedećeg mjeseca u Las Vegasu. Obožavam hrvatsku nogometnu reprezentaciju, a pojas bih volio braniti u Hrvatskoj. Možemo li reći da Hrvatska ima UFC-ovog svjetskog prvaka u teškoj kategoriji? Yes, we can. It's amazing. I'm so happy to be back. Možemo. Presretan sam što sam se vratio. Nevjerojatno je. Otkrio je Miočić zašto su mu zapravo Hrvati velika motivacija. Svi toliko puno rade, vole ono što rade i pažljivi su. Ništa ne uzimaju zdravo za gotovo, ulažu velik trud u ono što rade i tako sam ja naučio. Volim to, volim biti Hrvat. Razgovarali se možda o tome da braniš naslov ovdje? Ne, još ništa nisam čuo, uskoro će mi reći što se događa oko mene, kakva su njihova razmišljanja i što žele da radim. I tako bar još 6 godina, poručuje Stipe, koji se ne vidi uskoro u mirovini. A nakon obećanja uslijedilo je i priznanje. Bez velikog muzora Mirka Filipovića ništa ne bi bilo isto. Obožavam jednostavno tog tipa. Nevjerojatno je ugodno biti u druženju s njim. On je sjajan čovjek i jednostavno baš dobar tip. Vodili smo sjajne razgovore, a upozorio me i na to što još moram popraviti u borbi da budem još bolji. On je jednostavno sjajan individualac. Imam sreće što mi je prijatelj. Uslijedilo je i ono najteže pitanje. Sada kada je u braku, koga se više boji? Svoje žene Ryan ili ulaska u oktogon? Ryan, not do my chores. That's fine. How does he know that? Oh, žene Ryan, kada ne obavim svoje kućanske dužnosti, kako ona to zna, zna biti opasno. Zašto? Ona je sjajna, ali se naljuti jer obavi toliko puno zadataka i ja stalno nešto zaboravljam. Pa me pita, je stvarno to teško što ja inače radim, a ti ne možeš? Pa se ona naljuti na mene, ali svejedno me voli. Ona je divna žena. I za kraj pitali smo Stipu ima li još kakvih želja do kraja karijere. Odgovor nije teško pogoditi. Da, imam. Ostati prvak još dugo. Pa prva će, neka tako i bude, nećemo se buniti.